E, Znaš šta, ajmo mi e, s, pokazat naše glasovanje. Naše glasovanje, Hoćemo e, Ajmo prvo pokazat, pa ćemo onda pričati. o... Ajmo prvo pokazat, pa ćemo iskomentirati. Da, pa ćemo pričati šta i kako. E, ili ukratko, znači, zadnjih dva tjedna je na našim e, stranicama društvenih mreža bilo organizirano da glasate za najbolju postavu Hrvatske u povijesti. Glasujete. Glasujete, ok. E, znači, uzeli smo samo od samostaljenja igrače i svaki dan je bilo glasanje za glasovanje za jednu poziciju. A to i... zato što tebe nervira kad su penali, kad su kazdani udarci, kad o, su prost... 11 terci, pa ja sad tebe malo zezam. To ćemo na kraju objasniti, ali sada ide Uh, grafika onog šta ste vi odabrali hoćeš ti čitati Ajde. dakle na vratima subašiću u zadnjoj liniji jarni lovren uh, bilić i Srna, crna u veznoj liniji Rakitić, boban modrić uh, lijevo perišić uh, u pici šuker i široki napadaš kako smo ga nazvali je uh, mario mandžuk Uh, mi kad smo pričali prvi put meni je žao samo što nema jednog čovjeka ako ćemo ići u komentare roberta kovač mm. ja bi zamijenio uh, štim Dloga, bilića i kovač dobro to smo znači originalno to uh, ideju je dala maja koja je rekla da bi ona radila te grafike da samo mi dogovorimo koju ćemo formaciju i onda smo nas trojica razgovarali o formaciji Shvatili da nemamo informaciju idealnu. Da, ne, znači i bilo je komentara kod tog glasovanja često, ne znam, vedra na Ćorluku smo stavili uh, kao desnog beka. Pa su ljudi ispod komentirali, pa čorluka je stoper i tako to. Znači mi uh, prvo smo prošli kroz popis svih reprezentativaca, jel, po broju nastupa i po nekoj relevantnosti i napisali smo na neki papir ljude. I onda smo ih pokušali rasporediti po, to ima smisla. po pozicijama da ima smisla. Vrlo je jasno bilo da neke pozicije moraš imati, ne znam, ljevo tako smo onda malo išli u tu asimetriju. Ljevo krilo, jer čovjek je zabio deset golova, očekivali smo da tu bude Perišić. Da, tu poziciju realno Perišić je drugi po golovima u povijesti no, Hrvatske reprezentacije, I prvi, po, prvi po golovima na velikim na veliki natjecanjima, da. treći po nastupima. Tako da to ljevo krilo smo zadržali. Na desnom krilo nismo nikad imali nekog ko se tu nametnuo i sad uvijek imamo nekog ko više ulazi centralno, pa smo to nazvali široki napadač. Tu smo u ponudu stavili četiri napadača koji su više... Mobil, tako, mobil, mobilni koji su se malo kretali tako više. je e, jel stavili smo jednog središnjeg napadača u, u veznoj liniji isto jel bilo je priče oko bobana koji kao boban je desetka je ok boban je desetka ali je često za reprezentaciju igrao šta je god trebalo tako da je podmetno leđa i za naš izbor da bude taj ne, centralni. i u, u Milana je on znao igrat centralno. je, sad, da li bi Modrića i Raketića stavili možda njih kod dvojicu, a ispred njih Bobana ili da ih stavimo na teren, već bi se oni dogovorili kako će igrati, tako da to su realno tri najbolja veznjaka, tu nemamo puno izbora. Ja se slažem s ovim kod tebe, opet kod stopera je bilo, prvo smo razmišljali da ih stavimo sve zajedno, njih osam, pa dva naj, najviše izbora da, najviše, isplivaju. da isplivaju, međutim, to nije bilo moguće zbog načina na koji smo organizirali da se to glasa. Oček, Jer... čak i da, da smo zbrajali sednom bi ispala ova dvojica. Ispalo bi tako, ali jednostavno metodologija bila takva da na Instagramu može staviti samo četiri polja za glasanje, tako da smo morali razdvojiti pozicije. Da smo mi stavili možda u, u pu sa kovačem. Mi, mi smo imali ovako, mi smo imali ideju da ćemo naša postaja da 50% glasa, 50% glasova vaša. Da. U suštini... Taj Robert Kovač je u biti... Da. Robert Kovač je jedini ono... S, ti, mi... s tim da ste vi, vas dvojica, ste imali Kovača i... Uh, Kovača i Bilića. A ja sam imao Kovača i Lovren. Ti si imao Kovača i Lovren. Uh, jer ja mislim da je Lovren, kad se pogleda, čitao njegova karijera i reprezentacije. Dvije medalje. Gdje je u 2018. on bio glavni stoper. On je baš nosio i on je iznosio loptu i bio je glavni u skoku i čuva je, on je išao u prvi duel i kad poglaš da je taj čovjek imao klubsku karijeru u kojoj je osvojio premijer ligu, koji je igrao finale Lige prvaka, koji je stvarno napravio neki vrag onda mi je nekako ističe mi se i iznad bilića, i iznad štimca u njihovim tim klubskim karijerom. ne ako, ako gledamo isključivo reprezentaciju, čovjek je svoje dvije medalje na dva svjetska prvenstva. Ne trebamo dalje. Ja propustio, sam gledao... propustio euro anti antihrvatski element ali dobro? Da, ja sam gledao tu onako ne znam kovač. Ok, Kovač igrao u periodu kad je reprezentacija biti bila najlošija. To mu je svakako ono... Ali nije, nije, kriv. Se, nije on kriv, ali nije, nije, kriv. nije ništa konkretno uh, neki rezultat ozbiljniji polučio. I onda sam gledao teško da, da tu ekipu, aj moramo staviti nekoga iz Francuske. Zato sam, uh, zato sam išao na, na Bilić. Ali vel, well, sad generalno to je sad tu... Pitanje i tog jednog stopera, desni bek je, mislim da je srna i čak uh, najveći postotak glasova od svih dobio jar nije bio Isto. vrlo čisti izbor tako da generalno na ovom... dosta ljudi na je prigovaralo to sam vidio u inboxu, dosta ljudi je prigovaralo za Subašić. jer smo tovarčini ha mislim opet nismo mi glasali jesmo i mi smo ga stali do, dobro mi smo aha. ali i ljudi su ga stali ljudi su I ga ja, stavili. ja mislim da je, da je jako pocijenjeno koliko je velika njegova sezona bila u Monaku i koliko je tamo on. On je bio prvak francuske ispred peže. Ovog peža, ovakvog, bogatog peže. Oni su uzeli taj naslov gdje on branio kao prvi vratar i bio prvi vratar Lige. Igrao je polufinale Lige prvaka. Ok, bio je tamo nekakav Mbappé, nekakav Falcao, nekakav Bernardo Silva, ali on odigrao ključne utakmice za tu, za tu ekipu. I tako da, i kad se pogla, ok, finale branio i pod ozljedom i svakako, ali on je izlačio i Hrvatsku u, u, u Rusiji otprilike koliko je izlačio uh, Livakoviću u Katalu. Tako da. da. ja mislim da je to isto onako dosta čista, dosta čista odluka. A naprijed morali smo staviti Mandžukića, jednostavno da. njegova karijera i klupska i reprezentativna opet. Da, je prevelika, da. Bokšić je bio ozbiljna. I, I tu je bilo ono jedno od bližih glasovanja, mislim da čak na Facebooku su bili 50-50, na Instagramu je Mandžukić bio nešto, uh, općenito na Facebooku su ovi uh, Francuzi brončani, vatreni imali uh, Bo, bolje rezultate. A, ovo za Bokšića, kad pogledamo te Bokšićeve rane 90. 92. treću, četvrtu, petu, to su bile, to su bile sezone blizu Zlatne Loptečević. To je bilo stvarno nevjerovatno. Ali onda već taj kraj 90-ih, imaju nesreću u reprezentaciji s ozljedama, i mislim da je Mandžukić se tu isto odvojio jer i Mandžukić se naigrao finala Lige prvaka, tako da tu isto mora ići plus za njeg.